Dragi učenici, dobar dan. U ovoj video lekciji prisjetit ćemo se i provježbati zadatke koristeći pseudo jezik. Proći ćemo kroz primjere i zadatke sa prijašnjih rokova državne mature. U svakom trenutku možete zaustaviti video zapis i samostalno svojom dinamikom rješavati zadatke. Bit će vam potrebni papir i olovka kako biste lakše mogli pratiti pripremljene sadržaje te u njima aktivno sudjelovati. Tijekom pisanja ispita iz informatike na državnoj maturi dopušteno je upotrebljavati samo kemijsku olovku kojom se piše plavom ili crnom bojom, a nije dopušteno upotrebljavati džepno računalo. Te stoga, pokušajte zadatke iz ove video lekcije rješavati bez korištenja džepnih računala. Ishodi koje ćemo danas utvrditi kroz primjere i zadatke su prepoznati i primijeniti cjelobrojne realne znakovne i logičke tipove podataka, te prepoznati i primijeniti aritmetičke, logičke i relacijske operatore i njihove prioritete u radu sa navedenim tipovima podataka. Primjenjivat ćemo naredbu pridruživanja i definirane standardne funkcije, te usvojiti i tumačiti pojam i upotrebu varijable. Na kraju video lekcije modificirat ćemo i prestrukturirati matematičke izraze u pseudo jezik i obrnuto. Prije nego krenemo sa pseudo jezikom, prisjetimo se što smo do sada naučili. Znamo da je program niz instrukcija koje čine rješenje nekog problema, a njegov osnovni element je naredba. Programeri se bave pisanjem programa koristeći programske jezike. Algoritam je niz koraka, konačnih i nedvosmislenih, koji vode do rješenja, ukoliko ga ima, a njegov grafički prikaz nazivamo dijagram tijeka. Krenut ćemo sa varijablama. Reći ćemo da su to promjenjive vrijednosti, pri čemu svaka varijabla ima ime, to je jedinstveni identifikator i zadajemo ju proizvoljno, vrijednost i tip. Konstante, za razliku od varijabli, predstavljaju nepromjenjivu vrijednost. Na primjer, ako u programu definiramo konstantu pi jednako 3,14, onda njezinu vrijednost više nećemo mijenjati, odnosno njezina vrijednost ostaje stalno ista. Za pseudojezik kažemo da je to opis algoritma, zapis koji nalikuje na računalni program, prijelazni oblik između govornoga i programskog jezika koji sadržava samo instrukcije u ispravnom redoslijedu, te je kao takav lako razumljiv i vrlo se jednostavno može prevesti u bilo koji programski jezik. Sadrži elemente svih programskih jezika i nije osjetljiv na velika i mala slova. Koristit ćemo operator pridruživanja, koji je prema ispitnom katalogu za državnu maturu u školskoj godini 2019-2020 znak jednakosti. Pogledajmo prvi primjer. Varijabli a, koja se nalazi sa lijeve strane operatora pridruživanja, pridružuje se vrijednost 6 koja se nalazi na desnoj strani naredbe pridruživanja. U drugom primjeru imamo niz naredbi. U prvom koraku varijabli a pridružena je vrijednost 6, a varijabli b pridružena je vrijednost varijable a koja je u prethodnom koraku poprimila vrijednost 6, iz čega proizlazi da je vrijednost varijable b upravo 6. Pogledajmo složeniji primjer. U prva dva koraka varijabli x i y pridružene su vrijednosti 5 i 3. U trećem koraku varijabla y poprima vrijednost 8, što je zbroj vrijednosti varijabli x i y, čime se mijenja i vrijednost varijable x, koja u zadnjem koraku postaje minus 3, budući izračunavamo 5 minus 8. Operatori su simboli koji predstavljaju određene funkcije. Možemo ih svrstati u skupine, na primjer aritmetički operatori, logički operatori i operatori uspoređivanja, odnosno relacijski operatori. Kroz primjere i zadatke pobliže ćemo vidjeti na koji način ih možemo primjenjivati. Uz uobičajene aritmetičke operatore plus, minus, puta i podijeljeno, postoje i dva operatora koja se odnose na cjelobrojno dijeljenje div i određivanje ostatka cjelobrojnog dijeljenja mod. Pogledajmo primjere. U klasičnom dijeljenju broja 7 brojem 2 rezultat je 3,5. Uporabom operatora div dobijemo cijeli dio broja, a to je 3,
dok je cjelobrojni ostatak mod jednak 1. Iznimno je važno znati redoslijed izvršavanja operatora. Zagrade imaju najveći prioritet, nakon čega slijede operatori puta, podijeljeno, div i mod, koji su iste razine prioriteta, dok su na najnižoj razini i njih izvršavamo posljednje, upravo plus i minus. U ovom primjeru prvo rješavamo div i mod, a tek potom dobivena rješenja cjelobrojnog dijeljenja i određivanja ostatka kod cjelobrojnog dijeljenja zbrajamo. Na taj način dobijamo i konačno rješenje 3 plus 0 jednako 3. Pokušajte sami riješiti zadatak i izračunati vrijednost cjelobrojne varijable a nakon izvršavanja navedene naredbe. Pripazite na prioritete. U ovom zadatku prvo smo rješavali cjelobrojno dijeljenje, pri čemu smo dobili vrijednost 7, koju smo koristili kako bismo dobili ostatak cjelobrojnog dijeljenja brojem 2, koji iznosi 1. Na isti način smo riješili 19 mod 5, dobili smo 4 i broju 4 smo pribrojili 1, te smo dobili konačno rješenje koje iznosi 5. Vaš je zadatak odrediti vrijednost varijable a nakon izvođenja navedene naredbe. I u ovom zadatku konačno rješenje iznosi 5. Prvo smo pomnožili brojeve 7 i 5, te dobili 35. Ostatak cjelobrojnog dijeljenja broja 35 brojem 12 iznosi 11. Cjelobrojnim dijeljenjem 11 div 2 došli smo do konačnog rješenja. Pokušajte samostalno riješiti i treći zadatak u kojem trebate odrediti vrijednost varijable b nakon izvođenja navedenih naredbi. Pratite svaku liniju naredbi i bez poteškoća doći ćete do rješenja. Rješenje iznosi 18. Varijabla a u trećem koraku mijenja svoju vrijednost i postaje 6. U posljednjem koraku vrijednost varijable a iz prethodnog koraka, odnosno 6, množimo brojem 3, što u konačnici daje rezultat b jednako 18. Logički operatori koriste se u logičkim funkcijama koje djeluju nad logičkim podacima. Logički podaci su podaci koji mogu poprimiti samo jednu od dvije vrijednosti, na primjer 1 ili 0. 1 nazivamo istina, a 0 laž. Razlikujemo tri operatora, a to su i ili ne. Negacija je jednostavno rečeno inverzija. Ukoliko a ima vrijednost istine, negirano a postaje laž. Funkcija i daje rezultat istine ukoliko su svi izrazi istiniti. Ako je bilo koji od izraza lažan, rezultat će biti laž. Kod funkcije ili, dovoljno je da je samo jedan, a može biti i više izraza, istinit, da bi rezultat bio istinit. Jedino u slučaju da su svi izrazi lažni, rezultat će biti lažan. Pogledajmo primjer. C postaje laž, budući laž i istina daju laž. Da bi izraz bio istinit, i A i B bi morali biti istiniti. D postaje istinit, budući je B istinit. Laž bi bila samo ukoliko bi A i B bili lažni. Budući je A lažan, negacijom postaje istinit. U ovom primjeru varijable A, B i C su istinite. Prvo ćemo ih negirati, budući je operator negacije prvi na ljestvici prioriteta, te će time sve tri varijable postati lažne. Potom rješavamo operator i, koji je sljedeći na listi prioriteta, i tek na kraju operator ili. Na taj način dobijamo rezultat 0, odnosno vrijednost logičkog izraza je laž. U tablici su navedeni operatori uspoređivanja koje već dobro poznajete. Njihova uporaba u pseudojeziku je vrlo česta.
U navedenom primjeru ispitivali smo vrijednosti izraza te smo kao rezultat dodjeljivali 1 ukoliko je rezultat usporedbe istinit, odnosno 0 ukoliko je rezultat lažan. Tako je A istinit jer je 4 manje od 10. B je istinit jer je 5 manje jednako 5. C je lažan jer 5 nije jednak 10 i D je lažan jer 7 nije različit od 7. Iznimno je važno voditi računa o redoslijedu izvršavanja operatora. Proučite tablicu. Zagrade određuju prioritet, nakon čega slijedi operator ne, te puta, podijeljeno, div, mod i operator i. Sljedeću razinu prioriteta čini plus, minus i operator ili. Na posljednjem mjestu nalaze se operatori uspoređivanja. U ovom primjeru dodijelili smo vrijednost 3 varijabli a i vrijednost minus 3 varijabli b. Uvrstili smo ove vrijednosti kako bismo mogli provjeriti vrijednost izraza za varijablu c. Po dogovorenom prioritetu rješavamo izraze povezane operatorom i koji daju laž. Za izraz a veće od b, odnosno 3 veće od minus 3, utvrđujemo istinu. Sada imamo istina ili laž, što u konačnici rezultira istinom. Funkcije predstavljaju izdvojene nizove naredbi koji čine logičke cjeline, a obavljaju točno utvrđene zadatke. U tablici su navedene funkcije za izračunavanje apsolutne vrijednosti realnog broja, kvadrata i drugog korijena realnog broja, funkcija round za zaokruživanje realnog broja na najbliži cijeli broj i funkcija za određivanje cijelog dijela realnog broja. U ovom primjeru koristimo funkciju za izračunavanje drugog korijena realnog broja 35, što iznosi 5,91, te dobiveni broj zaokružujemo na 6. Potom uzimamo cijeli dio broja 5,91, a to je 5. Na kraju oduzimamo 6 minus 5 i dobijamo konačni rezultat 1. U ovom primjeru uz funkcije koristimo i aritmetičke i logičke operatore. Uvrstili smo vrijednost varijabli a i b, potom izračunali a podijeljeno sa b i zaokružili dobivenu vrijednost. Tu vrijednost uspoređujemo je li jednaka rješenju 4 div 3. Budući 1 jeste jednako 1, određujemo vrijednost izraza kao 1, odnosno istina. Nakon toga rješavamo izraz nakon logičkog operatora i. Cijeli dio broja 1,33 iznosi 1 i a mod b iznosi 1, te operatorom uspoređivanja utvrđujemo istinitost cijelog izraza sa desne strane. Sada, kada smo izračunali vrijednost izraza s lijeve i desne strane operatora i, lako dolazimo do rješenja gdje 1 i 1 daju 1, odnosno istinu. Pokušajte sami odrediti koju će vrijednost imati varijabla a nakon izvođenja sljedeće naredbe. Ovo je sličan zadatak koji smo prošli kroz primjer, te vjerujem kako niste imali poteškoća u njegovom rješavanju. Zaokružili ste vrijednost dobivenu vađenjem drugog korijena broja 36 i pomnožili je cijelim dijelom broja dobivenog vađenjem drugog korijena. Na taj ste način dobili rješenje 30. Pred vama je novi izazov. Pokušajte. Vjerujem da ni u ovom zadatku niste imali poteškoća, te da ste kvadrat broja 3 iskoristili za dobivanje cjelobrojnog ostatka dijeljenjem brojem 5. 9 ste cjelobrojno podijelili brojem 5, te zbrojili dobivene vrijednosti 4 i 1, čime ste dobili konačno rješenje 5. Pokušajte riješiti sljedeći zadatak. Zanima nas kolika će biti vrijednost varijable a nakon izvođenja navedene naredbe.
U ovom zadatku, već nakon određivanja ostatka cjelobrojnog dijeljenja kvadrata broja 9 brojem 3, u kojem ste dobili nulu, mogli ste završiti sa rješavanjem, budući da bilo koji broj pomnožen nulom daje rješenje nula. Ukoliko i niste, vaše rješenje je svakako nula. Pogledajmo nekoliko primjera kako matematičke izraze možemo prikazati pomoću pseudojezika. Zadan je matematički izraz, a vaš je zadatak prikazati ga pomoću pseudojezika. Biće vam potrebne standardne funkcije za drugi korijen realnog broja, apsolutnu vrijednost realnog broja i kvadrat broja. Pogledajmo rješenje. Vjerujem kako nije bilo poteškoća u rješavanju zadatka. Za razliku od prethodnog zadatka, u ovom zadatku zadan je izraz u pseudojeziku, a vaš je zadatak zapisati ga kao matematički izraz. Vjerujem da ste zadatak uspješno riješili primjenom standardnih funkcija i poštujući redoslijed izvršavanja operatora. Bio je ovo posljednji zadatak u današnjoj video lekciji. Sve vas srdačno pozdravljam i želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Doviđenja!